Dakle, imamo zajednički cilj. Koji je to naš zajednički cilj? Reče nam Maja Fabris, brođanka ne po rođenju, već po izboru, organizatorica drugog hoda za život u Slavonskom Brodu, profesorica Maja Fabris. Dakle, pozdrav svima, baš mi je lijepo vidjeti vas opet u ovolikom broju. Evo i vrijeme nas je poslužilo predobro, unatoč svim prognozama kiše i grmljavine. Dobro je, dobro je. Evo, drago mi je da smo svi ovdje i da smo i danas pokazali da je hod za život miroljubivi hod u znak potpore svakom rođenom i nerođenom, zdravom, bolesnom, mladom i starom čovjeku. Mi želimo ovim hodom skrenuti pozornost na poštivanje svakog ljudskog života od začeća do prirodne smrti, jer život je zakon, kao što je rekao već Domagoj. Upravo to je geslo ovog našeg ovogodišnjeg hoda, a okupljamo se također jer želimo zakonsku i svaku drugu zaštitu svakog ljudskog života. Znanost je dokazala da život počinje začećem i zato je pravo na život temeljno ljudsko pravo iz kojeg proizlaze sva druga ljudska prava. Što će nam sva druga prava ako nemamo ono temeljno ljudsko pravo, pravo za život? Zato smo ovdje danas za svaki život, rođeni i nerođeni, zdravi i bolesni, za svaku majku, svakog oca, svako dijete i za svaku našu baku i djeda. Jer svaki je život vrijedan i svaki, ali baš svaki život oplemenjuje. Hvala i vidimo se.